sugrađani u ovom dijelu grada bili zadovoljni, potrebno je izgraditi novu ambulantu, nadograditi školu i športsku dvoranu, izgraditi kulturni centar. U protekle 4 godine naši amandmani na proračun grada Zagreba odnosili su se upravo na spomenute projekte, ali kod gospođe Jelene Pavić-Vukičević nije bilo sluha za te projekte. Dok smo mi ulagali amandmane na proračun i pokušavali podići kvalitetu života naših sugrađana u ovom dijelu grada, šef domovinskog parkinga je naplaćivao najskuplji parking našim sugrađanima u gradu Zagrebu, dobivao je adventske kućice, kao i više milijunske poslove za svoje informatičke firme koje su radile za grad Zagreb. U isto vrijeme fantomski konzultant Tomislav Tomašević glasovao je protiv svih naših prijedloga koje se odnose na povećanje kvalitete života naših sugrađana u ovom dijelu grada, a sada šef domovinskog parkinga čini sve kako bi upravo fantomskog konzultanta doveo na čelo našega grada. Sad je bitno znanje i briga za naše sugrađane, a ne populističko-demagoške priče koje prodaje Tomislav Tomašević i trgovački interes šefa domovinskog parkinga. I stoga pozivam sve naše sugrađane da mi ukažu povjerenje i da zajedno sa svima njima i sa mojim timom u sljedeće 4 godine naš grad učinimo gradom u kojim će najbolji pobjeđivati, a najslabiji biti zaštićeni. Hvala lijepo. Htjela bih izraziti potporu izgradnji kulturnog centra, budući da u ovom dijelu Zagreba ne postoji takav centar koji je vrlo bitan kao inkubator kulturnih događanja, ne samo profesionalnih predstava, koncerata, likovnih izložbi, nego i za kulturno-umjetnički amaterizam, jer bi svi ti programi mogli se događati u tom kulturnom centru. Kulturno-umjetnički amaterizam je posebno važna grana umjetnosti jer vrlo često okupljuje mlade i djecu koji na taj način razvijaju ljubav prema umjetnosti, stvara se nova publika, ali i potencijalni profesionalni izvođači. Tako da svakako dajemo potporu izgradnji kulturnog centra gdje će se još razmisliti o načinima financiranja, gdje bi posebno bili pogodni EU fondovi, naravno i to posebno biti ja vas sve lijepo pozdravljam. Mi smo evo u ovom dijelu grada koji zapravo funkcionalno pripada nadležan je Dom zdravlja Zapad. I ovo bi bila zdravstvena stanica, odnosno podružnica Doma zdravlja Zapad. Projekt je već započeo na inicijativu HDZ-a u Gradskoj skupštini. Projekt je započeo 2018. godine, je napravljena idejni projekt za izgradnju te zdravstvene stanice. On je sada u fazi pred izradom projektne dokumentacije. Cijena koštanja te projektne dokumentacije procjenjuje se oko 2 milijuna kuna, a cijeli projekt izgradnje Doma zdravlja bi trebao koštati oko 125 milijuna kuna. I mi ćemo se doista zalagati da se taj projekt ostvari, da se završi i da građani ovdje ovog dijela, kojih ima jako puno, koji ne mogu ostvariti adekvatnu i pristupačnu zdravstvenu zaštitu kakva im pripada i kako bi trebali ostvariti, da ovdje mogu to dobiti. Mi ćemo se zalagati da se taj projekt završi.